Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom, ljude koji blaguju pri oltaru tvom. Nek se sviju molitve sve u jedan glas, čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas. Ako treba, Gospode, evo primi zavjet moj, uzmi život od mene, pa ga podaj njoj. I u dobru i u zlu budi s nama, budi s njom. Bože, čuvaj Hrvatsku, blagoslovi nas. Ako treba, Gospode, evo primi zavjet moj, uzmi život od mene, pa ga podaj njoj. Govorio, treba njegovati svoju hrvatsku zastavu, jer tuđa zastava je... Tuđa zastava je uvijek znak tuđega gospodstva. Pod tuđom zastavom, govorio je Stjepan Radić, ne ide se ni u svatove, ni u rat. A naša hrvatska, hrvatska znamenja, hrvatski grb i hrvatska zastava su znak opstojnosti. Znak opstojnosti hrvatskog naroda na, ovog, na ovome tlu. Jer naša je majka samo naša hrvatska domovina. Građani Hrvatske, udruženi velikosrpski imperijalisti i povampireni ostaci Jugoslavenske komunističke vojske, prešli su u opći napadaj na Hrvatsku, kršeći i sve međunarodne dogovore o primirju. To nam nalaže da mobiliziramo sve svoje snage u obrambenom ratu. Svi oni koji se pozivaju u redove Hrvatske vojske moraju se odmah odazvati, a sva vlast i sav narod organizirati za potrebe obrane domovine. Posebno pozivam one koji posjeduju oružje da se jave kao dobrovoljci u redove obrambenih snaga. Jugosrpsku ratnu mašineriju, što drsturi u svom oklopu od straha pred odlučnošću hrvatskoga čovjeka i pred gnjevom čitavog napaćenog hrvatskog naroda, ne očekuje ništa drugo nego sraman poraz. S
Stoga pozivam sve pripadnike takozvane JNA da ne pucaju na hrvatsku slobodu i demokraciju koja ne ugrožava nikoga, pa ni njihov narod. U ovom teškom trenutku i na povijesnoj prekretnici pozivam vas, braće i sestre, da ispunite svoju svetu dužnost u obrani domovine. Budimo složni u borbi za slobodu. Još pred godinu dana, koji mjesec prije, mahali su nam i prisiljavali nas da pristanemo na Z4, na Srpsku republiku od Zadra i Knina do 28 km od Zagreba sa srpskom vojskom, srpskom valutom, srpskim predsjednikom. To su htjeli da ne bi bilo samostalne Hrvatske ili da bi nas prisililo da opet idemo u tu zlosrećnu Jugoslaviju iz koje smo se jedva izvadili. Uoči ponoći 10. prosinca 1999. u Zagrebu je umro dr. Franjo Tuđman, utemeljitelj moderne Hrvatske države i njezin prvi predsjednik. Posljednji se put u javnosti pojavio s već vidljivim bolovima na dan svih svetih na oltaru domovine na Medvedgradu. Kao antifašist, vojnik, a poslije znanstveni istraživač, dr. Franjo Tuđman je i pod cijenu sudskih progona godinama uporno tragao za rješenjima kojima bi se ostvarila hrvatska samostalnost. Pritom je poučen nizom povijesnih iluzija i političkih razdora osmislio perspektivnu sintezu svih pozitivnih odrednica hrvatske politike te zagovarao jedinstvo domovinske i iseljene Hrvatske. Takva je politika donijela pobjedu HDZ-a na prvim demokratskim izborima 1990. a doktoru Tuđmanu predsjednički položaj u dva izborna mandata. Predvodeći hrvatski narod, velikosrpsku agresiju prekinuo je 1991. vojnom pobjedom i priznanjem hrvatske samostalnosti, unatoč nesklonosti međunarodne zajednice, a zatim je uspio osloboditi okupirane krajeve pobjedničkim bljeskom i olujom. Šta mi preostaje još da vam obećam? Tuđman je ispunio i to obećanje. Bez žrtava je vratio domovini i oteto hrvatsko Podunavlje. Njegov je životni cilj bio ostvariti demokratsko i bogato društvo sa složnim narodom u suverenoj i uspravnoj Hrvatskoj. Tranzicijske teškoće ostale su do kraja njegova života izazov koji se rješavao s mukom, protkan mnogim političkim nesuglasjima te gospodarskim i socijalnim problemima. Neki od njih nisu riješeni ni do danas. No unatoč svemu, dr. Franjo Tuđman pamti se kao prvi hrvatski političar koji je uspio ujediniti sve narodne snage na putu do neovisne države, tog sna mnogih hrvatskih naraštaja. Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo.